Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobrodošli u Zoom. Sutra je pred nama još jedna sjednica Gradske skupštine, a sa velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam dvije dame koji će nam reći što su za sutra pripremili, ali kako ocjenjuju rad gradonačelnika Tomislava Tomaševića. U studiju pozdravljam gospođu Mirjanu Kujundžić-Tiljak ispred Hrvatske demokratske zajednice. Lijepi vam pozdrav, dobar dan i dobrodošli. Hvala, dobar dan i vama. I pozdravljam gospođu Gordanu Rusak ispred stranke Bandić Milan 365. Lijepi vam pozdrav, dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu, dobar dan vama i gledateljima. Danas je, gospođo Tiljak, bilo jako puno preskonferencija, tako je imala i Hrvatska demokratska zajednica, pa što ste najavili? Pa najavili smo jedan zaključak koji smo tražili da se donese po hitnom postupku, a radi se o obnovi osnovne škole Ivan Goran Kovačić, odnosno 18. gimnazije koja se nalazi na Šalati i koja bi trebala ići u konstrukcijsku obnovu prema elaboratu, tako da bi se osigurala razina sigurnosti prema zakonskim propisima, a budući da u toj školi imamo 850 učenika i 150 djelatnika i to je doista važno da bude sigurna zgrada, da bude sigurna za korištenje i da bude na zakonom propisanoj razini otpornosti protiv potresnog djelovanja. Jedan je tjednik isto pisao koliko je zapravo zgrada nesigurna. Začudila sam se da djeca idu u školu. Obzirom da ste vi podnijeli da to bude hitno, očekujete li da će većina u Gradskoj skupštini imati razumijevanja jer nisu skloni prihvaćati baš ono što nisu oni predložili? Pa mislim da bi to bilo zbog sigurnosti naše djece apsolutno opravdano očekivanje i mi očekujemo, a vidjet ćemo sutra. Gospođo Rusak, što ste vi imali na današnjoj preskonferenciji? Pa dala sam kratki rezime onoga što se događa u gradu Zagrebu i apostrofirala sam to u jednoj rečenici. Dakle, u gradu Zagrebu nema bitnih, velikih i važnih projekata, ali zato smo zatrpani smećem, zato se širi Jakuševec, caruje nepotizam i novac iz proračuna grada Zagreba slijeva se u džepove pristaša. Ja sam ih nazvala bratovštine Možemo. Dakle, to je najkraće, u najkraćim crtama što se u gradu Zagrebu zbiva i to sam potkrijepila činjenicama. Dakle, to da projekata u gradu Zagrebu nema pokazuje dnevni redovi svih sjednica Skupštine do sad. Dakle, mi na tim sjednicama odobravamo neke statute, imenujemo, razriješujemo, dijelimo gradske novce. Međutim, nema niti jednog ozbiljnog projekta dosad o kojem bismo mi raspravljali i koji bi značio neki pomak u životu građana grada Zagreba. A što se Jakuševca tiče, na klupe nam dolazi prijedlog da se proširi Jakuševec i opet, dakle, proširi nanovo, da bi se smjestio građevinski materijal privremeno na Jakuševec. Dakle, idemo sa građevinskim materijalom privremeno na Jakuševec i to će nas koštati oko 2,5 milijuna eura bez PDV-a za 6 mjeseci. Prostite, dakle, čini mi se da je gradonačelnik obećao zatvoriti Jakuševec. Da, on je to obećao, a neprestano ga proširuje. Dakle, to je napravio na početku svog mandata sa onim postrojenjem u Tišinskoj, ako se sjećate, sad to čini opet. Dakle, nije li neozbiljno da mi, toliko već su godine prošle od potresa, nemamo još uvijek u Zagrebu riješeno mjesto gdje ćemo skladištiti građevinski otpad trajno. Dakle, da se vratim na ovu priču, na 6 mjeseci 2,5 milijuna eura za privremeno rješenje. Što to znači? Nakon toga ćemo taj građevinski otpad seliti na trajnu lokaciju i onda to ponovno platiti. Dakle, oni toliko pričaju o obnovi, a nisu napravili osnovne preduvjete, a to je evo, skladištenje građevinskog otpada od te obnove. Dakle, vrlo neodgovorno, a platit ćemo to mi. Dakle, mi plaćamo tu njegovu neodgovornost i nesposobnost. Dakle, ispod radara prolazi to da se opet na Jakuševec trpa nešto što ne bi smjelo. I sada kad kažem da se novac iz gradskog proračuna slijeva u džepove Možemovaca, opet imamo na klupama jedan prijedlog, dakle, da se osnuju kulturna vijeća, njih 9, pa se onda tu spominju njihovi putni troškovi, troškovi dnevnica, znači misle to izvana dovesti ljude koji će raditi u tim kulturnim vijećima, naravno biti dobro plaćeni za taj svoj posao, ali gradonačelniku niti to nije dovoljno. Ostavlja se mogućnost osnivanja, tako piše,
povjerenstava. I sad pazite, ta povjerenstva će raditi isto to što je ta kulturna vijeća. Dakle, opseg poslova im se preklapa. Pa što je to drugo nego izvlačenje novaca iz džepova građana grada Zagreba? Moram se dotaknuti ovog Jakuševca. Kako Hrvatska demokratska zajednica gleda na otpad, ali i na Jakuševac u gradu Zagrebu? Puno smo obećanja u kampanji čuli od aktualnog gradonačelnika. Čuli smo da će se to zatvoriti, da građani više neće trpiti smrad, a ne da ga trpe, nego se on proširio i na mnoge nove dijelove grada, od Novog Zagreba do ostalih. Čak i na Savici građani se žale na taj nesnosni smrad. Dolazi nam proljeće, dolazi nam ljeto. Sve svoje goste iz skupštine pitam, ljudi, kako će to građani podnijeti koji žive na tim dijelovima grada? Ja mislim da je to vrlo teško podnijeti. Dakle, to nije u skladu sa obećanjima koja su bila predizborna obećanja vladajućih u gradu. Isto tako mi stalno govorimo sve što je loše vezano uz gospodarenje otpadom u gradu Zagrebu, zapravo kojega na neki način možemo reći ni nema na onaj način na koji bi trebalo biti. Hrvatska demokratska zajednica je u pripremi onog cjelovitog rješenja gospodarenja i zbrinjavanja otpadom i mi ćemo ga ponuditi. Vi znate da mi o tome govorimo i da stručnjaci rade na tome. Ali ono što je zapravo na neki način svima jasno, da su građani napravili svoje. Građani odvajaju otpad i građani se brinu, ali nema infrastrukture koja to slijedi. Dakle, mislim da je tu zakazala vlast koja nije osigurala dovoljnu infrastrukturu za ono što su doveli, one odluke koje su donijeli i ono što traže od građana. Građani to rade, ali nema infrastrukture koja to slijedi. Grad je prljav, smeće se gomila. Ovo što ste rekli, postoje područja na kojima se i osjeti to. Dakle, možemo reći da postoji nekakvo određeno mirisno zagađenje tih prostora. Dakle, nije ugodan miris, da se ne izrazim drugačije. Jel? A i sasvim sigurno je teško živjeti u tim dijelovima, ali i ne znamo kolika je opasnost od svega toga što zagađuje. Znači, ako se nešto osjeti, vjerojatno i zagađuje. Prema tome, ja mislim da bi se oni trebali sasvim prema tom problemu postaviti puno odgovornije i puno operativnije. Znači, ono što nama fali je da se osigura infrastruktura prije nego što se donose odluke koje uključuju građane, a ne da se sve kad nešto zapne, a onda se to prebaci na džepove građana pa moraju još dodatno plaćati. Malo ću se još dotaknuti odnosa HDZ-a i gradonačelnika Tomaševića, onda imam dva seta pitanja za vas. Jučer sam bila na puštanju novih buseva i vidimo dobru sinergiju između ministra Butkovića i gradonačelnika. Grad Zagreb je dobio nove buseve koji evo neće zagađivati, odnosno novi set će se sad naručiti koji neće zagađivati. Država pomaže. Na tragu toga predsjednik vlade je nekoliko puta rekao da nema potrebe za poskupljenjem vodom zato što država subvencionira. I sad mi nije jasno kako to nije došlo do gradonačelnika, jer čujemo da će komunalije opet poskupiti. Pa, sami ste rekli, grad Zagreb je puno toga od ove vlade dobio. Puno toga je vlada uložila i puno toga ulaže i pomaže građanima grada Zagreba, pa i ovim subvencijama. I doista nema nikakve potrebe da cijene vode idu, da se povise cijene vode. Mi smatramo da to nije opravdano. Smatramo da građani nisu zaslužili plaćati nešto, tim više što nema dovoljne infrastrukture. Nemate one mjerače za vodu, ne mogu se ugraditi novi. Oni koji su pokvareni ne mogu se zamijeniti jer ih nema. Cijevi pucaju. Znači, infrastruktura u gradu Zagrebu što se tiče vodovoda nije dobra, nije na razini na kojoj bi trebala biti. Vlada subvencionira i još građani moraju više plaćati. Mi smatramo da to doista nije opravdano. Gospođo Rusak, gospodin Oto Barić se vrati u skupštinu, ali ne i u vaš klub. Gospodin Oto Barić je
ponovno u skupštini. U pravu ste, nemamo nikakvu informaciju u kojem će on klubu biti. Nije se javio niti našem klubu. Ne znam je li se javio stručnoj službi. Dakle, ne mogu to uopće... Dao je jedan intervju gdje vidim da jako podržava rad gospođe Vasić i gospodina Peteka. Vidim li to nekakav novi klub možda da se osniva? Ili... To ćete morati njega pitati, možda ste u pravu. Pričekat ćemo pa ćemo vidjeti što se tu zapravo događa. Ja mu želim svaku sreću. On je ušao na listi Milana Bandića, dakle bio je visoko pozicioniran na toj listi. Tako da ja se nadam da je on toga svjestan da je ušao u skupštinu zahvaljujući toj listi. Dosta se šuška, niko vas ne pita, pa evo da vas pitam, da li je račun vaše stranke blokiran? Da, blokiran je, ali je u tijeku žalba na tu blokadu, dakle u tijeku je sudski postupak i nadamo se najboljem rješenju jer odvjetnici nas uvjeravaju da je ta blokada nepravedna, odnosno da se nije trebala dogoditi. Ali kao stranka funkcionirate? Mi dalje funkcioniramo, da, eto. Funkcioniramo i bez tog računa. Radimo najbolje što možemo, svoj posao, tako ćemo i nastaviti. Eto, i sad kad ste gospođu Tiljak pitali vezano uz ove vodovodne cijevi, vjerojatno će gledatelji koji nas gledaju si postaviti pitanje, pa dobro, zbog čega to Bandić prije nije riješio to pitanje. I ja dugujem odgovor, ako mi dopustite, da, našim gledateljima. Dakle, postojala su namjenska sredstva za rekonstrukciju vodovoda i to su ove famozne obveznice o kojima se sada priča, koje dolaze na naplatu. Dakle, povučeni su novci preko tih obveznica i ti novci su bili deponirani na računu holdinga. U to vrijeme dolazi do onog poznatog sukoba između gospodina Bandića i Milanovića. Gospodin Bandić gubi većinu u skupštini i na čelo holdinga dolazi osoba lojalna SDP-u. Dakle, novci su na računu holdinga. Na čelu holdinga dolazi osoba lojalna SDP-u i gospodinu Milanoviću. Nakon određenog vremena gospodin Bandić ponovno preuzima i skupštinu i holding, međutim tih novaca više na računu nije bilo. Tad je bio poveći dug, sjećam, na računu holdinga. Da, oni su ne samo te novce potrošili koji su bili deponirani, nego su svaku godinu, to se radilo o 3 godine, išli sa 300 milijuna gubitaka holdinga. Dakle, holding je imao gubitak jedino u vrijeme kad je na čelu holdinga bio SDP-ov čovjek. I nestali su ti namjenski novci za popravak vodovodne mreže. I sad je u gubitku holding. I nakon toga, dakle, holding je bio u gubitku i u trenutku pandemije. Tu je krenulo. Dakle, i sad taj gubitak nova vlast produblje. Dakle, želim reći da su lažne insinuacije da je Bandić potrošio novac namijenjen rekonstrukciji vodovodne mreže. To je prva laž. I druga je laž da je holding bio stalno, konstantno u nekakvim dugovima. Dakle, bio je u dugovima kad je na čelu holdinga bio SDP i sad je u dugovima, opet imamo istu vlast. Dakle, rekla bih, čim dođe SDP u grupaciji s kim već, imamo gubitke i to je istina. Ljudi koji to žele provjeriti mogu pogledati financijske izvješća holdinga na internet stranicama, sve to piše. Kako vi gledate na stanje u holdingu? Mislim, da li se to uopće može nazvati stanje ili da koristim neku drugu riječ s obzirom da nije baš bajno, rekli bi, u holdingu. Podružnice svako malo prijete nekakvim ili štrajkom ili obustavom rada. Imam osjećaj da gradonačelnik ne drži konce u rukama. Kažem skromno. Sve ste sami rekli. A kažem skromno. Mislim, sve ste sami rekli. Niko ne može biti zadovoljan, a vjerujem, niti građani nisu očekivali da će se ovako voditi grad. Mislim, oni građani koji su dali povjerenje ovoj sadašnjoj gradskoj vlasti će se vjerojatno sami zapitati je li to povjerenje opravdano dato, odnosno da li su oni opravdali ili nisu. I takvo zapravo loše vođenje holdinga, vi znate što se sve događalo, sad ne nabrajamo oko toga za vrijeme otkad je mandat ove gradske vlasti, je nešto što je proizašlo iz toga da jednostavno, eto, možda ljudi koji su to preuzeli nisu bili svjesni na koji način treba organizirati poslove, na koji način to treba voditi. Možda nemaju dovoljno tog rukovodećeg iskustva da bi stvari organizirali. Ali mislim da je zapravo
ono što je naj... Zapravo, što je meni najviše žao kao recimo Zagrepčanke koja volim ovaj grad, koja bi htjela da je Zagreb bijeli, lijepi grad, da nema smeća na ulicama, da se mi ponosimo, da mi eto svi doprinosimo, svi odvajamo to smeće, otpad, ali ono se gomila, grad je prljav. Naravno da ovi koji rade u podružnicama kao što je Čistoća su na udaru građana, građani se ljute na njih, a ljudi nisu krivi jer nemaju niti s čim raditi, niti imaju dovoljna sredstva. Znači, nije dobro vođeno i svi ti problemi zapravo proizlaze iz toga. I meni je zapravo jako žao što Zagreb nije ono što bi trebao biti i mogao biti. Zagreb je naš voljeni grad, složit ćete se svi. Bijeli Zagreb grad, a daleko je od toga. Sutra očekujem veliki broj pitanja oporbe na aktualnom satu. Ono što mi je zanimljivo da dolazite u 6 da se tamo prijavite, jer još uvijek to nije elektronički postavljeno. Vjerujem da je to dobro za one koji su na vlasti, nije dobro za one koji su u oporbi. Jeste li vi pripremili kakva pitanja za gradonačelnika? Jeste li zadovoljni odgovorima koje dobivate na tom aktualcu? Vi kao klub. Pa nismo zadovoljni odgovorima. Ja kad god sam postavila pitanje nisam dobila neki odgovor na to pitanje, nego mislim onak koji put, ali nikakav konkretan odgovor, ne znam kak ste vi, ali ja mislim nismo dobili nikad neke baš konkretne odgovore na pitanje. Mislim, da li ćemo sutra postaviti, ne znam, ali da li ćemo zapravo stići postaviti pitanje, jer vi dođete rano, ali onda ne stignete doći na red. I tak, dobro, ali mislim da su pitanja uvijek ono što nama građani pošalju i što i klubu, drugim oporbenim klubima, ono što građani šalju i što vidimo da je problem, mi to pitamo. Evo, mi smo danas na presici još jednu stvar rekli, a to je pitanje Zagreb parkinga. Naime, vi u gradu Zagrebu imate određena mjesta gdje su aparati nisu u funkciji. Oni za plaćanje nisu samo parking, ne aparati, nego nisu ni pauk, koliko sam čula. Da, ni pauk, ali vi ne možete kupiti kartu na aparatu jer oni nisu usklađeni sa prelaskom na euro. A zapravo možete dobiti kaznu vrlo uredno na tom mjestu gdje niste mogli kupiti i onda kažu ako se vi žalite možete ići, možete ili plaćati preko SMS poruke što vam je skuplje ili možete ići u tisak, a dok vi nađete tisak ili nađete drugi aparat na tom području koji funkcionira, dotle vam već okači kaznu. Tako da, je li normalno da ni pauk ne radi od nove godine? Nije normalno da ni pauk ne radi, ali sad da ne bi mi sad bili ti koji želimo da što više pauk odvozi automobila. To je jedna od službi koja doprinosi novac. Koja bi morala, naravno, i doprinosi novac i koja bi morala funkcionirati, pogotovo u situacijama kada se zakrči promet. Mi smo sami svjesni koliko je promet zakrčen, pogotovo u centru grada i kolika su neka nova rješenja zapravo otežala promet po centru grada. Kako gledate na ovu Vlašku? Pa, mislim, meni to nije doprinjelo puno pješacima, a jako je puno odmoglo, jer vi zapravo ne možete uopće, kad idete od sjevera, ne možete skrenuti u Vlašku nigdje, nego morate skroz doći do Donjeg grada pa se vraćati. I to, naravno, u Palmotićevoj radi jedno usko grlo. Mislim, to je, a nije to neki veliki, velika ulica i nije, meni se čini da nisu pješaci doprinjeli, dobili puno s tim, jer ja kad god se tamo prolazim ili šećem ili se vozim, ne vidim da tamo vrvi od pješaka. Mislim da nitko ne vidi. Gospođo Rusak, nedavno je bila konferencija kako o kibernetičkom napadu, ako ne daj Bože ikad bude u Zagrebu. Bio je gospodin Korlajet kao i predsjednik Skupštine, gospodin Klisović, ispričavam se, do toga da ćemo osloboditi centar grada. U tom trenutku dok su oni to pričali, ja sam kasnila na presicu 6 minuta, ali sam 30 minuta bila u Gundulićevu. Pa mi nije jasno gdje su ta idealna rješenja ili bilo kakva rješenja da možda i mi novinari stignemo na vrijeme. Mislim, 30 minuta sam bila u Gundulićevoj. Sve sam izloge pogledala. Da. Kada širite pješačke zone, onda prvo jačate javni gradski prijevoz. I to je logika koju će potvrditi svaki prometni stručnjak, a bome i laik.
I sada, što se događa? Dakle, oni su išli na redukciju javnogradskog prijevoza. Neke linije su ukinute, neke preskaču, tramvaji zvani čežnja pa ih nema. Dakle, i u takvoj situaciji ići širiti pješačke zone i biciklističke staze, mislim da je suludo. I vjerujem da će se gledatelji... Da, a u svom kvartu nemam gdje, evo zaista. Imate biciklističku stazu, nemate gdje proći s kolicima, da. I ako uzmemo sad još u obzir da u gradu Zagrebu, nažalost, sve više živi staračka populacija, onda se pitamo za koga je to primjereno, za koga se to radi na taj način da nam se javni gradski prijevoz oslabio, a pojačale su se pješačke zone. Zar oni zbilje očekuju da ljudi s invalidskim kolicima, hodalicama i štakama hodaju po tim pješačkim zonama, a nema adekvatnog javnog gradskog prijevoza. Sve te zelene politike uključuju pojačani javni gradski prijevoz, ali ova bratovština možemo ko da je sebi izabrala neke segmente iz tih politika i njih implementirala, ne gleda to u cjelini i zato se nama događa ovakav kaos. Ako se vratimo na staru Vlašku, dakle, što su oni dobili zeleno u toj cijeloj priči? Mi moramo napraviti krug. Ako idemo sa sjevera grada i hoćemo na istok, mi ćemo napraviti krug po Donjem gradu da bismo došli na lokaciju gdje možemo skrenuti prema istoku. Na taj način imamo veću emisiju CO2. Što je onda tu zeleno u toj priči? Tako da su to nekakvi suludi potezi koji nemaju logiku i nama zagorčavaju život. Stanovnicima sa sjevernog dijela grada koji se moraju tuda spustiti kraj ribnjaka dolje, pa to je nemoguća misija u špici jer imate pješačku zonu pa se tu polako ljudi šeću jer to je pješačka zona, prelaze sa Europskog trga prema Staroj Vlaškoj, vi stojite, sve stoji, ljudi moraju stići na posao. Imam osjećaj da su na vlasti ljudi koji nikad nisu radili, nisu se morali dizati na vrijeme, nisu morali voditi djecu u vrtić i onda nam rade ovakve stvari. Njima je to vjerojatno u redu, nama koji radimo i koji imamo djecu, ne. Gospođo Tiljak, ovdje 200 metara, malo više u Tuškanovo, jedan dan pojavili su se dečki iz Rinjevca i odrezali su tri stabla u inače ulici koja je puno stabla, jedan prekrasni park, zahvaljujući upravo vašoj zastupnici, gospođi Margareti Mađarić, zajedno sa pokojnim gradonačelnikom, prekrasan park za djecu, preko puta i vrtić i za odrasle, ograđeno sve. Nitko od tih građana koji žive u toj ulici nije dobio ni obavijest, niti ni dan danas znaju zašto je to drveće posjećeno. Pa mene samo zanima gdje je tu ta zelena politika i gdje je ta politika možemo za više cvijeća, manje smeća i više biljaka i drveća, a ono se samo reže i to onak preko noći odluka donešena. Znači, nije obaviješten ni gradska četvrt, nisu obaviješteni ni mjesni ogranci, samo je nestalo. Ja sam gospođu Rusak čak i tegala, jer sam ja to morala poslikati, tam ispred kuće. E sad, kako da vam sad na to odgovorim? Znači, Zrinjevac bi se trebao baviti sa biljem u gradu Zagrebu i bavi se i mora procijeniti, znači, da li je neko drvo zdravo, nije zdravo, da li je, se može srušiti, ne može se srušiti i tako dalje. Sad, u razloge njihovog sjeća tih stabala ali apsolutno je trebalo doći neko obrazloženje i trebalo se vidjeti zašto. Da li su ta drva posjećena, ali su nekom smetala ili su ta drva doista posjećena zato što predstavljaju sigurnosnu prijetnju. Jer znate da se za vrijeme nekih oluja ili ako se napuni trulo drvo sa vodom, može se srušiti. Nama se dogodilo na Šalati, kak mi imamo, ja sam na medicinskom fakultetu, mi imamo tamo sada veliko gradilište, imamo i kontejnere, čak i kontejnere u kojima ljudi sjede i rade. I sad sreća, ovaj djelatnik je bio u kontejneru do, ali jedno trulo drvo se je srušilo na taj kontejner i razbilo prozor i moglo je zbilja biti, moglo je nastradati neko da je bio unutra. A to su uredski kontejneri. Znači, može se dogoditi da ta drva se moraju doista... Sve to je dio, razumijem, samo obavijest. Ali naravno da bi obavijest morala biti i da bi ta komunikacija između mjesnih odbora i takvih akcija sjeće stabala ili bilo čega što se događa. Isto tako mislim da bi mogli građani i intervenirati, tražiti da se neki parkovi proljepšaju, jer neki se parkovi nisu već dugo
dugo obnovili ti zelene površine. Znači, svježili. Ima tu osvježili, kak bi rekli, ili posadili neko ljepše cvijeće, što bi moglo imati sigurno prostora. Ali vjerujem da su i oni u okviru svih ovih gradskih poduzeća eto, suočeni sa lošim upravljanjem, pa vjerojatno i tu se ne zna zapravo ko bi što trebao i na koji način napraviti. Pa onda, ali mislim, kažem, ne možemo odmah optužiti Zrinjevac da je možda nepotrebno srušio stablo, ali mislim da apsolutno, pa to je, mislim... Protokol bi se trebao poštovati. Pa to je besmisleno da uopće o tome razgovaramo, da bi to trebalo. Pa to mora biti. To je jednostavno nije nešto što vezati. Je... Ja sam išla gledati. Niko se nije došao vezati. Niko se nije došao vezati na to drvo, da. Ne, na tri drveta, tri nije jedno. Da. Ja sam čekala, ali nije niko. Nije to jedino. Niko. Ali nije to jedino drvo. Ali dobro, gledajte, ako su oni procijenili da je to drvo opasno i da se može za vrijeme neke oluje srušiti na nekog čovjeka ili na neki auto koji vozi, ok, nek su ga odrezali, trebali su to iskomunicirati. Definitivno. Ali očito da je to postao trend rušenja drveća. Ja sam, osim od vas, tu sliku oko parka dobila i iz Valdorfske škole. Dakle, tamo na području Valdorfske škole koja se iselila su srušili niz stabala. Dakle, ako je tamo postojala škola, malo je vjerojatno da su sva ta stabla bila u tako lošem stanju, tad bi djeca bila u opasnosti. Dakle, napravili su totalni dar mar, sve su. Pa onda u Paromlinskoj isto tako ljudi jednostavno slikaju, pošalju i čude se. Dakle, po cijelom gradu se ruše ta drveća. U redu, ako su ona stara, ako ste procijenili, dajte nas informirajte. Ali kako sad taj trend odjednom samo se ruši, ruši i ruši, a podsjetila bih gledatelje da kad smo restaurirali ili obnavljali Mešrovićev paviljon, da je tamo bila jedna magnolija. Tada smo tu magnoliju morali premjestiti, ne posjeći, nego premjestiti. Oni su tamo protestirali, vezali se za tu magnoliju, osnovali udrugu za zaštitu magnolije, sprečavali radove zbog te magnolije. Dakle, gdje su sad lanci, gdje je vezana za ova stabla? Sad su čitave šume. Ako gledamo tako, u odnosu tu na magnoliju, čitave šume smo posjekli po gradu Zagrebu i nikom ništa. Mir. Nevjerojatno je to licemjerje. U jednom trenutku se borite za jednu magnoliju, a poslije se može posjeći šuma i nikom ništa ako ste vi na vlast. Da, ali nažalost... Neka drva se ne posjeku koja bi se trebala posjeći, sruše se za vrijeme, bilo i manje oluje, sruše se, recimo kod to naše na Šalati, to se srušilo bez veze jer je se natopilo vodom. Znači, to je trebalo vidjeti da se to drvo trebalo prije posjeći, da nikoga ne ugrozi. Tako da mislim da tu bi trebalo možda malo više se pozabaviti tim drvećem. Gospođo Tiljak, možemo reći da smo na polovici mandata gradonačelnika Tomaševića. Kako biste mu ocjenu dali? Ja mislim da... Vi ste i profesorica. Ja jesam, ali ja bi ne bi davala još ocjenu. Polovicu? Pa nisam sigurna da bi baš položio ispit. Ali mislim da je puno važnije kakvu će mu ocjenu dati građani. Pogotovo oni koji su mu dali povjerenje. Ja mislim da je on u velikom problemu jer nisam sigurna da bi od građana grada Zagreba za ovaj način vođenja grada dobio prolaznu ocjenu. I sad mi se nameće pitanje, moram vas pitati. Odlično Hrvatska demokratska zajednica prolazi na parlamentarnim izborima. Jeste li pronašli sada snagu, vjerujem da ste imali sad cijeli niz godina, da pronađete, da preuzmete odgovornost za grad Zagreb? Pa nadam se da će nam građani dopustiti da preuzmemo odgovornost za grad Zagreb. To sad ovisi o građanima. Hrvatska demokratska zajednica svaki dan demonstrira što može i na koji način. Prema tome, ja mislim da... Zašto to Zagrepčani ne prepoznaju? Grad je ipak grad u kojem živi puno različitog stanovništva. Grad je jedna ovako... zapravo šaroliko stanovništvo i mislim da je problem i toga što ne izađe puno građana na izbore i možda kada bi svi izašli možda bismo mi više dobili. Zapravo vjerujem da bi. Mislim da su na ovim prošlim izborima najviše izlazili oni koji su bili zainteresirani da podupru u sadašnju vladajuću platformu.
Pa prema tome mislim da mi se možemo složiti oko toga da bi bilo dobro kada bi svi zbilja željeli odlučiti ko će im voditi grad. Pa neka onda pošteno odluče koga žele. Gospođo Rusak, kako biste vi ocijenili gradonačelnika prve dvije godine? Kada bih primijenila kriterije koje primjenjujem na svoje studente, onda bi bilo da on mora upisati drugi smjer. Dakle, da uopće na tom smjeru ne bi mogao studirati toliko nisko. Tako da bih ja rekla da on nije za vođenje grada Zagreba. Nema iskustva, ne snalazi se ni u čemu i jednostavno to ne može biti prolazna ocjena. Ne samo za vođenje grada, nego općenito smatram da bi morao promijeniti profesiju. Jako dobro sam upoznata da primate građane u svoje slobodno vrijeme, što u skupštini, što u prostorijama stranke. Također znam da i HDZ ima taj odnos sa građanima grada Zagreba. Što ih trenutno najviše muči? Koji problemi ih najviše muče? Čega se najviše boje? Pretpostavljam ovog povećanja cijena, zato što uskoro ćemo svi biti gladni kruha kako stvari stoje. Jer kad poplaćamo sve, ostaće nam možda za nekakav perec. Pa ajmo redom. Gospođo Rusak. Da, građani osjećaju da ova vlast nije socijalno osjetljiva. Oni su bili naviknuti na jednu veću socijalnu osjetljivost koju gospodin gradonačelnik Tomašević nimalo ne pokazuje. I to se onda manifestira na razne načine, njihova razočaranja i tako dalje. Tu ide i ova taj paket idu i ta poskupljenja. Ono drugo na što se najčešće žale, to je ovaj javni gradski prijevoz kojega smo se bili dotaknuli. To je problem smeća, pri čemu ih brinu ti boksevi koji moraju biti ovakvi, onakvi, ti podzemni spremnici, jednima će se platiti, drugima neće. Međutim, sad je to malo zamrlo, više se ne spominju. Od tog se odustalo, tako, da, dobro. Znači, to je bilo jedno vrijeme, to je bila tema, jer iz pričuve te bokseve ne mogli financirati, protuzakonito je, s druge strane novaca nemaju. Dakle, tu negdje se vrte... I jedni pitaju zašto ja plaćam, a moj susjed ne, jer živi dvije ulice dalje. Da, tu je bilo niz problema. Dakle, tu se vrtimo od socijalnih pitanja preko smeća do poskupljenja, financiranja ovog ili onog i ukidanja. Neprestano se nešto ukida. Ja neću zaboraviti da je prvi potez gospodina gradonačelnika bio pokušaj, nije uspio, ali je pokušao smanjiti iznos stipendije studentima s invaliditetom. To jednostavno ne mogu zaboraviti i nikad neću zaboraviti da to može biti jedan od prvih poteza novoizabranog gradonačelnika. Nije on tu stao, on tako prema određenim kategorijama ljudi ima nekakvo nesvaćanje, rekla bih, i stalno radi neke greške u tom smislu. Grad Zagreb je bio i treba ostati socijalno osjetljiv. Grad. Posebno s ovolikim prirezom. Što vama građani? S čim vam se najviše žale? Što ih muči? Pa naravno, isti ovi problemi. Ja, znači, problemi sa otpadom u gradu Zagrebu koji se gomila, nedovoljna infrastruktura, prometni problemi, loša prometna rješenja, javni gradski prijevoz. Nedostatan broj mjesta u vrtićima. Znači, tu sad će opet ići novi upisi, opet će ostati veliki broj ljudi koji ne mogu ostvariti pravo na upis djece u vrtić. Dakle, to su problemi, a nije se ništa napravilo u tom smislu. Ja ne vidim da je otvoren i jedan novi vrtić u gradu Zagrebu za vrijeme ove dvije godine. Znači, tu nisu napravljena nikakva rješenja, niti su građani dobili neke nove mogućnosti. Ja moram priznati, i Gradski ured za zdravstvo, on je sad pripojen, pa je to sad branitelji, zdravstvo, osobe s invaliditetom, trebam još to sve naučiti. Nema više onih besplatnih javnozdravstvenih akcija koliko ih je nekoć bilo. Besplatna mamografija, dani mimoza su se pratili, podržavaju ih je. Ni na jedan od tih događanja, vidim, izostaje podrška gradonačelnika, ne dolazi. Udruge se žale, ali isto tako i građani se žale gdje su svi ti besplatni programi koji su bili.
Što se tiče javnozdravstvenih, budući da je to moja struka, što se tiče tih javnozdravstvenih preventivnih pregleda, dakle, javnozdravstvene preventivne preglede, mi imamo 4 nacionalna preventivna programa za sada, a u planu je izrada i novog. Znači, to su preventivni program ranog otkrivanja raka dojke, raka maternice, cerviksa maternice, znači raka pluća, to je najnoviji, i raka debelog crijeva. Znači, imamo na nacionalnoj razini, to organizira i provodi krovna organizacija koja se bavi javnim zdravstvom u Republici Hrvatskoj, Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Još je u planu preventivni program ranog otkrivanja melanoma. Znači, to su ti programi ranog otkrivanja koji idu, koji se provode u svim županijama, pa tako i u gradu Zagrebu. Udruge provode još akcije podizanja svijesti. Mi, dakako, svi koji smo u javnom zdravstvu, želimo i trudimo se i želimo da se ta razina zdravstvene pismenosti poveća. To su različiti programi. Predviđeno je da se uključe i odgojno-obrazovne ustanove od vrtića, škola u zdravstveno opismenjavanje naših sugrađana od najranije dobi. Dakle, svega toga ima, u gradu Zagrebu ima, je... Ali prije je bilo i amblioplija. Da. Bilo je i dani plave vrpce za muškarce za otkrivanje raka prostate. Da. I bilo je puno glasnije, puno više iskomunicirano. Ja znam da je svaku subotu se nešto događalo na Cvjetnom i to je sve bilo pod Gradskim uredom za zdravstvo. Toga danas nema. Pa, ima još uvijek, ali možda nije tako jasno, možda nije toliko podržano od ureda za zdravstvo. Oni podržavaju, plaćaju neke od tih akcija, ali recimo jedna od važnih zapravo preventivnih programa i akcija je provodila i Hrvatska kuća srca, na čelu koje je akademik Miličić, i koji su doista obučavali naše građane kako spasiti život. Znači kako doista spasiti nekom život. Imali smo mi tu lutku. Svakom se može dogoditi da mu se pokri njega neko sruši i da mu te minute kad mu neko počne proces reanimacije, spase život i spase kvalitetu života. Nije isto ako si poslije toga imaš neka oštećenja. Beskrajno hvale vrijedna akcija. Znači, i niz drugih akcija Hrvatska kuća srca, pa imate Hrvatsku kuću disanja, grad je i sa jednom i sa drugom udrugom prekinuo ugovore o financiranju. Znači, mi smo govorili o tome i u Skupštini, diskutirali smo o tome da nam je zapravo čudno kako ova gradska vlast ne može prepoznati važnost takvih udruga i važnost programa koje su imali prije sa takvim udrugama kao što je Hrvatska kuća srca, Hrvatska kuća disanja, zato što pogotovo nakon pandemije, mislim, važnost disanja je u pandemiji postala svima zapravo kristalno jasna koliko nam je važno disanje. Pa i tu su prekinuli financiranje. Ja mislim da to nije što dobro. Što je sa onom akcijom nije cool biti bully? Pa što je sa akcijom oživi me stvarno? Da, to su stvarno bile akcije koje su provodile i udruge građana, i udruge studenata, i razno razne. Bile su doista financirane. I posjećene. Posjećene i praćene i na neki način poticane od strane ureda za zdravstvo. Ali oni su taj ured za zdravstvo sad uklopili zajedno od 4 ureda su napravili zajedno. Dobro, ima nekih možda i dobrih strana o tome da su zdravstvo i ured za zdravstvo i ured za socijalnu skrb zajedno. Jer ima nekih tu dijelova koji se mogu preklopiti. Znači, ali mislim da ste dobro primijetili i nije to dobro.
To su bile važne akcije koje su nam pomagale. Ima i druge prioritete. Da, gospođo Rusak, a znamo koliko našim građanima u ovo doba kada je sve skupo, posebno umirovljenicima koji imaju izuzetno male mirovine, znači ti besplatni pregledi i besplatne edukacije. To su bili puni trgovi gdje su se svi došli informirati. Kako vi gledate na ovo uskraćivanje, ja ne znam kako to drugačije, oduzimanje tih projekata samim građanima? Pa očito da ova gradska vlast ima druge prioritete. Ja sam već na početku emisije spomenula da se novci usmjeravaju u neke druge kanale, različita povjerenstva, radne skupine, vijeća itd. I to su velike sume novaca. Kad smo mi u Skupštini probali ograničiti to da gradski zastupnici sudjeluju u radu takvih skupina, dakle povjerenstava, vijeća i na taj način ostvaraju dodatne prihode, Možemo je to glatko odbio. Što to govori? Dakle, oni su zapravo tu da bi na razne načine svoja financiranja poboljšali i na taj način se pripremili za iduće izbore. Dakle, novac iz gradskog proračuna se širi onako u nekim kanalima u druge smjerove i naravno da onda nema novaca za one programe koji su nama drugima bitni. Tako će neke udruge i neki pojedinci profitirati, a građani grada Zagreba u cjelini će jako puno izgubiti. To se upravo događa. Dakle, ja ne vidim niti jedan segment življenja u gradu Zagrebu koji se poboljšao. Voljela bih da mi neko kaže, eto, u gradu Zagrebu nakon dolaska nove vlasti poboljšalo se to i to. Je biciklistima, ali ja se vraćam na onu činjenicu da u gradu Zagrebu živi većinom staračko stanovništvo. Jesu li to ti ljudi koji se voze po tim biciklističkim stazama? Mogu li roditelji sa djecom voziti po zimi svoju djecu na biciklu u vrtiće? Dakle, to su pitanja kako živi većina građana grada Zagreba, a ja mislim da je većina izgubila. Dobila je ta manjina na način da je i financijski bolje poduprta i na način da su tu i biciklističke staze. Ja protiv biciklističkih staza nemam ništa. Nitko od nas. Pače. Ali treba gledati što je najbolje za većinu građana grada Zagreba i njima se prilagođavati. Nikako manjini, a priznaćete, ipak je biciklistička populacija u gradu Zagrebu u manjini, što zbog godina, zbog strukture stanovništva, što zbog toga što grad Zagreb urbanistički nije tako koncipiran da možete s jednog kraja grada na drugi kraj grada po biciklističkoj stazi. Recimo, ljudi koji žive na sjeveru grada Zagreba, možete im bilo kakve biciklističke staze napraviti. Za njih je samo ubojstvo spustiti se po onim uskim ulicama do centra grada. Zbog čega bi oni bili zakinuti? Ali nije samo pitanju ta populacija. Kažem, misliti malo više i na stariju populaciju koja živi u gradu Zagrebu. I kad smo, evo, da spomenem i onaj parking, dakle, oni kažu možete platiti. Ja sam postavljala to pitanje nekoliko puta već u pisanom obliku. Dobila sam poduku kojim aplikacijama ja mogu platiti parkiranje u gradu Zagrebu. Ja nisam tražila instrukcije, ja to znam. Ali, zašto bi građanin grada Zagreba morao imati pametni mobitel da to može platiti? Zašto bi on, ako plaća SMS porukom, platio 0,90 kuna više po satu parkiranja? To je informacija od danas. I zašto diskriminiramo ljude koji nisu informatički pismeni, obrazovani? Zašto? I zašto bi, recimo, ako kupujem cipele, hoće li mene blagajnica poslati 1,5 km da to platim pa se vratim po cipele? Ja se pitam što tu kaže udruga o zaštiti potrošača. Dakle, ja sam malo istraživala, pa vam je e-kiosk negdje udaljen na nekim mjestima po 1,5 km, negdje 1,800 m. Onda sam googlala pa vidim da trebate 15, 17, 19 minuta do tog kioska. Onda neki kiosci rade do 13 sati, a što poslije? Dakle, oni vas prisiljavaju ili da platite više, ako ste na onoj najnižoj razini informatičke pismenosti pa možete poslati SMS, ili da se služite aplikacijama i da imate pritom pametni mobitel, jer aplikacija ne idu na bilo kakvi mobitel, a naši ljudi imaju svakakve mobitele. Nekima to samo služi za zvanje. I zašto bi moralo biti drugačije, jer tako želi gospodin gradonačelnik? Ne, mislim da se tu krše naša prava i potrošačka prava, a mislim da je na djelu i diskriminacija. Htjeli ste se nadovezati?
Ne, htjela sam još, osim ovih stvari koje smo spomenuli, još ukazati na nešto što smo mi i tražili kad smo davali amandmane na proračun, a to je da se pojača financiranje nekih projekata za sportske sadržaje, znači da se građanima od dječje do sve životne dobi osiguraju novi prostori za bavljanje rekreativnim sportom, čega nema. Vi kad gledate financiranje kazališta i kulturnih programa, isto nije onako kako bi trebalo biti. Kazališta dobivaju novce sa zakašnjenjem, za režijske troškove, ne idu plaćanja na vrijeme. Znači, i ti dijelovi koji bi nam trebali biti u našem gradu dostupni od, znači, sporta, kulture, nisu nešto na što možemo biti ponosni. Naime, ako hoćete prevenirati i produžiti životni vijek, onda nam je to zapravo amatersko bavljenje sportom i omogućavanje takvih sadržaja za učenje djece na zdravi život uključuje da im osigurate dovoljno sportskih objekata gdje će se moći baviti sportkom. Toga u gradu Zagrebu nema, a i nema nekih novih projekata da će toga biti. Dakle, to su stvari koje nas bole. Jel? Pitanje za kraj za oba dvije dame. Imate li nekad osjećaj kad uđete u gradsku skupštinu da imate borbu s vjetrenjačama? Pa gledajte, cijeli život uvijek kad radite nešto možete imati osjećaj da se borite s vjetrenjačama. Vjetrenjača ima različitih, ali ono što mene motivira je to da ja volim ovaj grad i nadam se da neki minimalni pomak može nešto učiniti. Pa eto, ulazim u tu skupštinu još uvijek sa nekim entuzijazmom da će se možda glas čuti, da će možda neko prihvatiti neki naš prijedlog. Eto, nadamo se da će sutra ovaj zaključak biti prihvaćen. Bilo bi zaista jer je to stvarno se radi o sigurnosti djece i zaposlenih. Pa eto, malo po malo budemo nešto valjda i pomaknuli. Gospođo Rusak. Pa da nije lako, moram priznati da nije. Međutim, polako se probija ta medijska blokada. Mi smo u početku rada Skupštine bili pod izrazitom medijskom blokadom. Jako se pogodovalo platformi Možemo. Polako imam osjećaj da tu blokadu probijamo. Eto i ova vaša misija je jedna od onih koja nam pomaže da ipak i istina dođe do građana grada Zagreba, a ne da slušaju one jednostrane rečenice koje nam plasira platforma Možemo. Još ću vas za kraj zamoliti. Vaš predsjednik stranke, gospodin Kojić, izračunao je koliko ćemo više platiti kredit koji smo uzeli, preko 30 milijuna, ako se ne varam. Ovako, zbog toga što je taj kredit uzet s varijabilnom kamatom, a u tu varijabilnu kamatu ulazi taj Euribor famozni koji nezaustavljivo raste, on vam je od trenutka, od 9. mjeseca kada smo se pripremali za uzimanje kredita, pa do danas porastao za 184%. Ne do danas, nego do 6. siječnja. Znači od 9. mjeseca do 6. siječnja za 184%. Od 0,98% porastao je na 2,8. I to, ako sad projiciramo na period otplate kredita, će znači da ćemo platiti 30 milijuna eura taj kredit više, ali to po tom Euriboru od 6.1. Taj podatak je već zastario, sad već idemo iznad 30 milijuna kuna. Dakle, ne znamo gdje je tu granica i što će biti. Ne zaboravimo da smo za taj kredit dali ozbiljne nekretnine u zalog i da su sudužnici Gradska plinara Opskrba, Gradska plinara i Vodovod i odvodnja. Što to znači? Ovakve tvrtke su sudužnici, mi idemo u dužničko ropstvo, kamate rastu, ko će servisirati taj kredit? Nadam se da će na neka od ovih pitanja, barem gradonačelnik, imati odgovor. Moje dame, ja vam se zahvaljujem na gostovanju. A poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Srdačan pozdrav. We'll be right back.